Od suknje i haljina zvonolikog kroja, elegantnih bluza i košulja, različitih stilova i prirodnih materijala. Sve to ima jedinstveni brend Kroj, iza kojeg stoji zagrebačka dizajnerica Marijana Jastremski. Svaki odjevni predmet izašao iz njezine radionice je unikatan, te se jednostavno može reći kako je riječ o brendu koji njeguje i prije svega cijeni individualnost. Ne radim skice, ne radim velike planove unaprijed, sve kreće od materijala, to kupujem lokalno. Kupim materijale koji mi se sviđaju ne samo vizualno nego i kvalitetom. I onda nekad je taj proces 10 minuta, već znam to će biti to. Nekad taj materijal ide na stranu pa dođe nešto drugo. Nema ponavljanja, nema velikih serija, nema kolekcija. Na taj način ne osjećam se sputano, znači mogu svaki dan raditi nešto novo, ne iscrpljujem se kreativno. A u njezinoj poslovnoj priči velika podrška joj je bio i suprug s kojim dijeli radni prostor, a koji je vlasnik frizerskog salona Oblik. Riječ je o konceptu koji je mnoge zbunjivao. Naime, njih dvoje odlučili su se na jedan zajednički kreativni spoj. Dok Marijana u jednom dijelu kreira i šiva, Matiju u drugom šiša. U početku su sa frizure izlazili sa odjećom, ali sad se to malo više mijenja, pa su to, čak imamo neke zajedničke klijente. I to je ono što ih u početku jako iznenadilo. Nisu znali zašto je tu odjeća, zašto je tu frizerski pribor. Sad već znaju, pa onda se znači ta klijentela počela lagano i miješati. Na hrvatskom tržištu jedinstveni dizajn ima svoju klijentelu, a Marijana ističe kako sve više ljudi želi znati što i od koga kupuje, te kako i na koji način je taj proizvod nastao. Ljudi se vraćaju, baš iz razloga zato što imam znači, različite stilove, različite materijale, boje. Iz tog razloga imam različitu klijentelu. Znači, to su nekad mlade djevojke, to su nekad gospođu malo... gospođe starijih godina, nema u principu pravo i to ono što me veseli. Kod nje nema brze kupnje, nema brze proizvodnje, a kupci koji dolaze ovdje neće na brzinu pokupiti nekoliko stvari i otići. Sve su to razlozi zašto su poklonili svoje povjerenje Marijani i njezinim krojevima.